Povodom Ramazanskog bajrama, banka je uručila donaciju u iznosu od 3000 konvertibilnih maraka javnoj ustanovi Zavod za zbrinjavanje mentalno invalidne djece i omladine Pazarić. Već nekoliko godina uz puno razumijevanje i podršku naših klijenata, umjesto kupovine i slanja čestitki, novčana sredstva usmjeravamo u humanitarne svrhe u nastojanju da radost praznika podijelimo sa onima kojima je to najpotrebnije. Drago nam je da postoje ovakve ustanove čija je misija poboljšati životne uslove osoba sa posebnim potrebama, pružiti im odgovarajuću njegu i zdravstvenu zaštitu uz adekvatan vaspitački tretman i radno osposobljavanje. Raiffeisen banka kao društveno odgovorna kompanija koja slijedi principe strategije održivosti svoj uspjeh nastoji podijeliti sa zajednicom u kojoj djeluje. Ovom donacijom banka je također obilježila i 1. juni, Međunarodni dan djeteta.